Hej, bok ljudi, kako ste? Jeste dobro? Sretan Božić i Nova godina, želi vam grupa Ad Astra, ste čuli? I lijepo se provedite, budite doma, nemojte ići previše se družiti. Znate kako su vremena, šta da vam kažem. Nadam se da će biti iduća godina puno ljepša i da ćemo se vidjeti na nekom koncertu. Vidimo se, pokud.